Što je glomusov tumor? Glomusni tumor, također nazvan glomangijom, vrsta je benignog vaskularnog tumora. Poznat je i kao rijetka benigna neoplazma. Ovaj tip tumora je široko ime za vaskularne tumore koji stvaraju abnormalnu masu stanica što dovodi do rasta. Općenito, glomusni tumor je termin koji se koristi za dijagnosticiranje nekoliko kožnih stanja s benignim dermalnim rastom postoji nekoliko potklasa koje se mogu smatrati glomusnim tumorima. Izrasline su klasificirane na temelju njihovih lokacija. Osnovni tip ovog tumora obično raste u koži ili mekom tkivu i često je na udove ili ispod noktiju, ali može rasti bilo gdje na tijelu, uključujući organe. Glomusni tumori razvrstavaju se u skupine na temelju njihovog položaja. Socigal glomus tumor je jedna vrsta benignog tumora. Ovaj tumor raste ispred ili odmah ispod trtice. Tipičan oblik ove vrste tumora je ovelan ili duguljast. U nekim slučajevima, manji socigal čvorovi nalaze se oko većeg tumora. Glomus timpanicum je još jedan tip glomusnog tumora. Pojavljuje se kada glomusne stanice u krvnim žilama srednjeg uha stvaraju tumor. Obično se ovi tumori otkrivaju kada se netko žali da čuje pulsirajuće zvukove, ima krvarenje uha i doživljava vodljivi gubitak sluha. Liječnik će obaviti fizički pregled i narediti kompjuteriziranoj topografiji, CT, da diagnosticira ovaj tumor. Standardni paragangliomi su također glomusni tumori. Paraganglioma je glomusni tumor koji raste na različitim mjestima od tipičnih glomusnih tumora. Ovi tumori se obično nalaze na prsima, trbuhu, vratu ili glavi. Non-schromafim paraganglioma također je kategoriziran s drugim oblicima glomus tumora. Također se naziva hemodektomom, ovaj tip tumora se javlja u tkivu koje sadrži kemoreceptore. Oni su klasificirani kao tumori glomusa jer imaju isti izgled kada se uklone i pregledaju. Glomusni tumori mogu nastati iz bilo koje o četiri moguće nasljedne ili genetske mutacije. Ako se ne pronađe mutacija, ras se smatra slučajnim. Kada je uzrok iz nasljeđene osobine često može preskočiti generacije prije predstavljanja. Glomusni tumor je obično jedan rast. Međutim, postoje slučajevi u kojima se pojavljuju više struki rastovi zajedno. Tumori su tamo crvene ili tamno plave boje. Tumori ispod nokta mogu biti bijeli. Ti se tumori najčešće kirurški uklanjaju. Dok su većina tumora glomusa benigni, rijetki slučajevi se javljaju kada postanu kancerogeni. Ako osoba ima povijest raka, tumori glomusa mogu početi benigni, ali se promijeniti u kancerozne tumore. Nakon uklanjanja, tumori se biopsiraju.